Dobrodošli na podcast u kojem zajedno istražujemo dubine ljudske psihe i visine ljudskih potencijala. Ja sam Sara Peranić i vjerujem da se dobre stvari ne događaju odabranim ljudima, nego ljudima koji ih odabiru. Ovom podcast epizodom želim te podržati u tvojim dobrim odabirima. Pozdrav i dobrodošli u još jednu podcast epizodu serijala Neispričane priče. Današnja tema je možda jedna i od najvažnijih, odnosno ključnih za poduzetnice, a to je zapravo tema povjerenja u proces. E sad, prije nego najavim našu gošću koja mi je definitivno primjer mogućeg po pitanju ove teme, važno mi je kratko zapravo opisati ovaj termin i reći zašto ga smatram toliko ključnim za poduzetnice. Naime, klijentice s kojima ja radim kroz mentorski program poduzetnija su uglavnom poduzetnice koje su itekako već puno poduzetničkih rezultata napravile, jako su sposobne, jako su stručne, imaju iza sebe niz uspješnih rezultata, međutim, ono što vrlo često stoji iza toga je zapravo obrazac mogu i moram sve sama. Često kada dublje radimo, onda dođemo i do djetinjstva gdje su ili bile prepuštene sebi, ili su zapravo bježale od određenih okolnosti, ili su sad različiti već uvjeti bili u kojima su one izgradile svoje kapacitete, ali i naučile osloniti se na sebe. E sad, sa takvim pristupom mi možemo ostvariti određene rezultate, međutim, ako želimo skalirati i ako želimo razvijati dalje svoje poslovanje, onda je neophodno da se oslobodimo tog obrasca i da zapravo nekako, osim što ćemo da delegirati i tako dalje, prepustiti se i drugim ljudima, s druge strane, da izgradimo osim povjerenja u sebe i taj dio povjerenja u proces. Dakle, kad napravim određene korake, da znam da je dosta i da mogu pustiti. Taj dio otpuštanja je nešto što je možda najteže, a Martina je definitivno netko tko je to uspio, tako da sam je odlučila pozvati da nam ispriča ono pitanje od milijun dolara, a to je: Martina, kako? Prije svega, hvala ti što si izdvojila vrijeme da dođeš u goste u naš podcast. Molim te da nam se kratko predstaviš tko je Martina i što radi. Pozdrav Sari, pozdrav svima koji slušaju podcast. Moje ime je Martina Žgomba. Ja sam inače virtualni asistent i pored toga i virtualni asistent mentor. Pomažem svojim klijentima, poduzetnicima u skaliranju njihovih biznisa. Ja sam njihov poslovni partner i suradnik u poslovanju, u organizaciji poslovanja, u administrativnoj i tehničkoj podršci. A pored toga, kao što sam spomenula, mentor, zato što sam autorica programa Postani virtualni asistent, u kojem svoje polaznice učim kako da pokrenu vlastito poslovanje i ostvore vlastitu financijsku i vremensku slobodu. Ok, super. E sad, ajmo se malo vremenski onako vratiti, možda čak na nekakav početak naše suradnje. Čega si ti bila tad svjesna, a što te zapravo motiviralo da negdje se prijaviš na program? Koji su ti bili izazovi, želje, ciljevi? Kako je to tad izgledalo? Tada sam imala poslovanje 2 godine, koje je bilo na razini na kojoj sam ja trenutno htjela da bude, i postigla sam ga na temelju svojeg dotadašnjeg i iskustva i znanja prikupljenog i svega što sam ja sama sa sobom i kroz, naravno, različite edukacije prikupila, ali došla sam do točke u kojoj sam znala da ne mogu dalje, da moje vještine, znanje u alatima, znanje moje struke nije dovoljno da bih postigla više. A ja sam, naravno, ambiciozno htjela više jer sam znala da mogu više, ali sam došla do točke da znam da više niti jedna edukacija u tom trenutku vezana za neko moje tehničko i stručno znanje u području o kojem ja radim neće mi donijeti to željeno skaliranje u mom biznisu. Već je bilo pitanje mindseta i zato sam se odlučila upisati poduzetniju. Ok. E sad, druga stvar koja me zanima je ovaj dio povjerenja u proces kao taj neki termin s kojim si se ti možda i nekad prije susrela. Kako si tada gledala na to i kako se zapravo procesno mijenjao tvoj pogled na taj termin, pa ćemo kasnije onda doći do toga kako na to gledaš
danas. Ono čega se ja nekako sjećam od samih početaka je da si ti onako vrlo bila stabilno po pitanju povjerenja u sebe, u smislu to tvoje vrlo jasno očekivanje je bilo: Sara, ti meni reci šta da radim i ja ću to raditi. Dakle, ja znam da mogu, ja znam da sam sposobna, ako ovisi rezultat o meni, ono, garantiram da će biti napravljen. Međutim, ti si se zapravo u toj suradnji negdje susrela i sa tim povjerenjem u proces. A kad pričamo o procesu, onda pričamo i o kontroli. Tako da me zanima kako je zapravo taj nekakav dio izgledao na početku. Na početku, upravo to što si rekla, ja sam vjerovala, ja i dan danas vjerujem u sebe, ali tada sam ja znala da ja jedino mogu vjerovati sebi, da sam ja izgradila svoje poslovanje sama od nule i da ja nemam problem s tim da to i odradim, samo nisam znala kako, nisam znala što. I ti si mi bila zvijezda vodilja u tome, koja si mi baš rekla: ok, trebaš napraviti to, ja ću to napraviti. Znači, ja nisam nikad sumnjala u sebe, ali opet mi je to donijelo taj strah od prepuštanje kontrole, zato što sam mislila: ok, ja mogu sve sama. I onda čim u priču i u tu jednadžbu ulazi prepusti nekom drugom, jer ja sam tako, ja zapravo to govorim svojim klijentima, iskusiti to na svojoj koži bilo je jako, jako izazovno i teško. Da, i to je nešto što je zapravo ne samo kod tebe, nego općenito kod poduzetnika vrlo interesantno, a to je kako neki naši osobni procesi utječu na naše poslovne rezultate i zapravo nam postavljaju određene limite gdje ili ćeš izchallengeirati sebe i prerasta je neki izazov ili nema daljnjeg nekakvog rasta. I zanimljivo je kako svatko od nas nesvjesno, kada bira uopće branšu u kojoj će se profilirati i kojom će se baviti, kako nesvjesno biramo upravo one branše u kojima ćemo morati najviše rast. Naprimjer, ajde da prvo krenemo od nekog primjera koji nije tvoj. Vrlo često mi se događa da umjetnice koje rade prekrasne radove i tako dalje, kada uđemo u neke njihove onako dublje osobne obrasce, tu se često, neću sad generalizirati uvijek, ali često zapravo dođemo do toga da su to djevojke, žene koje su nekada davno bile ono našu kutu, nikom na putu, kao malo skrivene, brinule se za sebe i nekako su ili bile umanjivane ili umanjivale sebe i stale uvijek u pozadini. I iz tog obrasca su naučile da su one negdje po strani, da nisu vidljive, međutim, njihov neki unutarnji obrazac je bio taj, ono, ja ću biti vidljiva, naći ću način da budem vidljiva. I zapravo su kroz svoje radove na neki način postale vidljive. Kod tebe je interesantan taj zapravo obrazac gdje je povjerenje i prepuštanje kontrole bila neka dominantna tema, a istovremeno to što si ti rekla, zapravo je to temelj tvog poslovanja. Dakle, ako druga osoba, drugi poduzetnik ne prepusti kontrolu i ne pokloni tebi povjerenje kao svom suradniku, zapravo ti nemaš svoj posao. Tako da je stvarno interesantno onako promotriti uopće kasnije kako mi to biramo te naše poslove, a s druge strane i taj dio koliko zapravo kada oslobodimo se nekih sabotirajućih obrazaca, koliko onda naše poslovanje raste bez da mi išta radimo drugačije. E sad me zanima zapravo kako se ovaj osobni razvoj manifestirao kroz tvoje, to je zrcalio kroz tvoje poslovne rezultate, od broja klijenata, od prihoda, od zaposlenika. Znači, kako je to nekako, da li je bilo praćeno ili kako si ti vidjela taj trend? Taj trend, naravno, ja sam to sve pratila. Znači, u trenutku kad sam ja upisala prvu poduzetniju, moram razmisliti, prije godinu i pol dana, moram razmisliti kad je bilo, jer imam osjećaj da je prije 100 godina. Da, i meni se isto čini da, s obzirom na to koliko si stvari ti napravila u tako kratko vrijeme, da je, ono, da je 5 godina, a ne sam, mislim, godinu i pol, kad se sjetim di si bila i di si sad, stvarno respekt za to šta si sve postigla. Tada, znači, od tada sam ja 4 puta povećala svoje prihode. Tada sam radila sama, sada imam 2 suradnice u svom timu i vanjske suradnike za određena područja poslovanja, mog poslovanja. Tada sam imala, sad imam zapravo privatne odnose
privatne odnose koji su došli na jedan određeni isto level up. Sada imam ono što nisam u tom trenutku imala, koja je bila moja glavna tema, to je bila pripadnost, a sad imam podršku i svoju zajednicu žena poduzetnica u kojem mogu biti ono što jesam bez da se osjećam da sam previše. Wow. E sad, ono što mene zanima je koliko god razumijem da proces funkcionira na način da dan po dan ono, mijenjamo neke toliko sitne stvari da zapravo na toj razini dana ne primijetiš nikakvu promjenu, međutim kad prođe određeno vrijeme i osvrneš se, onda shvatiš wow, gdje sam ja bila, a gdje sam danas. I možda jedna od ključnih stvari koje onako su mi u tvom procesu stvarno ostale kao najveće je taj dio kad si došla primjerice na prvi mastermind i imala vrlo izraženu tu temu pripadnosti, nekako bila onako malo izdvojena. I to je vrlo interesantno primijetiti kad smo mi ti koji imamo tu temu pripadnosti, onda se mi izdvojimo kao zaštitu, a imam osjećaj da mi ne pripadamo drugima u smislu da drugi ne žele da budemo dio te grupe. Tako da sad ne ulazimo dublje u to. Interesantno je 6 mjeseci kasnije kad smo imali drugi mastermind, ti rekla nije važno gdje si nego s kim si. I mislim da je to bila onako najveća potvrda tvog rezultata, ali ono što bi voljela je da se probaš vratiti u sam taj proces i prisjetit se, ako možeš adresirati određene korake, šta je to što si konkretno radila i šta je to što si konkretno mijenjala, kako si donosila odluke. Znam da je tu jako puno rizika, jako puno suočavanja sa svojim najvećim strahovima. Da li postoji nešto što nekome koje sad možda na tom mjestu možeš prenijeti kao neko svoje iskustvo? Ono što sam ja radila kao korake... Bile su određene situacije koje su mi stvarale najveći strah i trenutno isto imam, naravno, na svakoj razini postoje određeni strahovi, ali se uvijek vraćam sebi i vraćam se onoj rečenici s masterminda prvog. U redu je nešto izgubiti, izgraditi nešto u potpunosti nešto novo. Tako da nemam više taj strah od gubitka. U smislu poslovnog, ja sam imala osjećaj da ako prepustim jedan dio svog poslovanja, odnosno kontrolu u svom poslovanju, da imam još nekoga u timu, jer ja sam dugo vremena odbijala činjenicu da ću ja imati nekog još u svom timu, jer ću ja raditi sve sama. Kao jasno mi je bilo da ja ne mogu sve to odraditi sama za ono što ja želim postići. I onda mi je bilo druga pomisao i strah uvijek, ako netko dođe ovdje i to ne odradi dobro, ja ću izgubiti klijente, onda ću propašće mi posao. Krajnji strah. Da, uvijek ali najgori sam, scenarij. Da, to je. Najgori scenarij u mojoj glavi je bio taj. Sad mi nije taj, jer se uvijek vraćam se na tu rečenicu i to je ono što je meni jako pomoglo i to je bio ono nešto što sam ja svakodnevno sebi... Imam to zapisano ovdje na radnom stolu i uvijek si to pogledam. Taj dio gdje sam se ja vraćala sebi i rekla ok, do koje točke sam ja došla danas, a s kojim znanjem i s kojim informacijama sam ja pokrenula svoj posao sada evo već prije 4 i toliko godina i svejedno sam ga podigla i došla do ove razine. Sada sa ovim znanjem, sa ovim iskustvom koje ja sad imam, ja mogu iz temelja proizvesti nešto drugo, a što može biti samo bolje od onog prvog. Tako da taj strah više nisam imala. E sad, osim toga što sam ja osim toga što sam zaposlila suradnike u svom poslovanju, to nije bio jedini korak. Ja sam na svakodnevnoj razini radila mikro male korake u kojima sam ja prepuštala da jedan, znači najbanalniji primjer, jedan određeni najjednostavniji task, ajde Martina, pusti ga danas, već ga je odradila suradnica 3 puta, pusti ga danas bez da provjeriš 500.000 puta, ona ga zna napraviti, jer znaš da ga zna napraviti, već si provjerila 3 puta, znači 4. će ga odraditi. Znači na taj mikro razini sam ja svakodnevno, to su tako mali koraci, da ja sad vidim ovu veliku sliku i nisam svjesna, znam da mi je bilo jako teško, emotivno mi je bilo, psihički mi je bilo jako teško, ali na mikro razini su bili takvi koraci gdje sam ja sama sebi govorila ok, danas to pusti, danas ovaj dio pusti.
danas u, ne znam, u odnosu s djecom taj dio pusti, danas u odnosu s partnerom neki drugi dio pusti, u odnosu sa, ne znam, prijateljima. Tako sam ja na mikro razini radila te male korake koji su mene onda donijeli do velikog rezultata koje je mene osapnuo me stvarno. Jer ti kroz dan kad radiš, ne vidiš dok ne dođeš i onda staneš i kažeš, ajme, ali to se sad desilo. Da, to je onaj dio gdje je u trenutku neophodno izdržati taj osjećaj nelagode koji se javi. Jer nelagoda se javlja svaki put na mjestu promjene gdje idem napraviti nešto suprotno od onog kako sam do sad navikla. I ja bih čak dala totalno ono random paralelu, ali sa primjerom gubitka kilograma. Dakle, ti 20 kilograma viška nećeš izgubiti 20 odjednom, nego dek po dek, 10 deka po 10 deka, kilogram po kilogram. I na razini dana se tih 5 deka ne vidi. Ali kad imaš 50 dana po 5 deka, e onda se nekakva razlika vidi. I ono kako sam ja pratila tvoj proces kad je u pitanju povjerenje u proces je zapravo upravo tako. Da si dan po dan na mjestu gdje bi išla provjeriti šta je suradnica napravila i da je dobro napravila, izdržala i uspjela ostati s tom nelagodom, a to je užasno teško, to je užasno zahtjevno i možda se nekom ko nije poduzetnik može činiti oh, pa prepustiš lako tako, a zapravo je najlakše odraditi sam. Jer onda se pod tvojom kontrolom, ti se znaš, međutim ono što smo pričale na početku, tako se ne može skalirati. Jer ti možeš sam određeni broj klijenata hendlat, ali ne možeš bilo kakav veći broj, a kamoli nekakvu tenek strategiju ili bilo što slično. E sad, ono što ja znam je da ti si dijelila s nama i nekakve totalno ono dnevne, uobičajene, svakodnevne random situacije u kojima si zapravo primjećivala te neke sitne pomake koji su ti davali onda snagu da nastaviš. Molim te, ispričaj onaj dio za teretanu, meni je to toliko ostalo u pamćenju da se sjećam ono godinu dana od tog prošlo, meni je dalje taj razgovor iz teretane nekako u glavi. Da, razgovor iz teretane je i meni nešto što se prisjećam često i sebi smijem. Kako je moja tema poduzetnije prvog masterminda bila baš ta pripadnost, onda sam ja upravo radila ono što si ti rekla. Ja da sebe zaštitim, digla bih zid i povukla se i rekla, evo to je potvrda i dalje niko ne priča sa mnom, ja nemam kontakte, neke veze sa ljudima s kojima ovdje jesam. I tako je bilo i u mojoj teretani koju idem redovno 3 do 4 puta tjedno i do tada sam već išla jedno 8 mjeseci u tu istu teretanu i nikad s nikim nisam osim sa svojom trenericom prozborila ni riječi. Naravno, ušla sam i pozdravila, ali to je bilo to. Nakon masterminda, to je bilo isti taj tjedan nakon, ja sam došla i ušla sam u žensku slačionicu gdje sam samo rekla dobar dan kao i inače, gdje su žene počela sa mnom razgovarati, ja sam vama javila, ja govorim ljudi pričaju sa mnom, mislim to zvuči smiješno i banalno, ali u poduzetništvu od mnogih sam čula i mojih bivših polaznica koje su onda pokrenule svoju poduzetničku priču i ja sam to iskusila, taj osjećaj usamljenosti. Jer kako se ti mijenjaš, onda je nekako neizbježno da se i tvoje okruženje mijenja i, ajmo reći, čisti. I meni se stvarno to desilo da mi se raščistilo. Neki ljudi su jednostavno, nisu to bile sad, više ne želim pričati sa mnom, jednostavno su se ti odnosi rasplamsali i nekako više uopće nismo bili ni u istim krugovima, ni u istim temama. I stvarno je bio trenutak kad sam ja upisala prvu poduzetniju u kojem sam se ja osjećala veoma, veoma usamljeno kao žena poduzetnica gdje sam imala osjećaj da gdje god se pojavim, ja sam previše. Jer ne pričam o svakodnevnim temama rada za poslodavca i ne žalim se kako mi je loše na poslu, nego sam pokrenula nešto svoje. Tako da ta tema pripadnosti me veoma obilježila. Općenito kroz život, ali najviše u poduzetništvu. Da, mislim i hvala ti za ovu perspektivu kad si rekla ono općenito u životu, jer to je, mislim, rijetko kada nas u poslovnom kontekstu toliko odnosi trigeriraju. Ono, bilo da klijentice mi dođu, ne znam, istrigerirao me, ne znam, developer, klijent, ono, vrlo često kad dublje uđemo u tu temu, dođemo do odnosa sa mamom ili odnosa sa tatom. Jer smo tu dobili te neke dublje povrede u tim primarnim odnosima, prvenstveno ja, pa onda svi ostali. I to je ono kao nikad ne pričamo o tim stvarima jer su osobne, a zapravo su vrlo univerzalne, znači svi smo dobili te neke primarne
i dobre stvari, ali i loše stvari sa primarnim skrbnicima i onda naravno da kasnije, ako nismo proradili ta iskustva, jednostavno dižemo te obrane da se zaštitimo, iako je preko puta, ne znam, osoba koja trenira u istom džimu kao i ja, ali za nas, na razini ono koja uopće nije svjesna, je to ono potencijalna opasnost i onda bolje da se zaštitim. E sad, ja bih samo se kratko vratila, jer si ti jako lijepo opisala šta si zapravo radila i kako se ta promjena dogodila, a to je da si krenula iz vanjskog lokusa kontrole prema unutra. U smislu, nisu oni nekakvi, pa oni meni ne prilaze, nego sam ja digla branu, pa mi on... Aha, okej, okay. Ja tu nešto mašem rukama pa se... Dobro, okej, okay, imamo show na ovom podcastu, očito. Ovo je valjda proslava jer je zadnja ovoga u ovom serijalu, pa je to dobro. Patrome. Moram prestati mahati rukama, očito jer ovaj Zoom nešto počeo silno slaviti. Valjda ovo kako imamo nađe način uskoro, pa on isto slavi. Da. Ono što sam zapravo htjela reći je taj dio da si prvenstveno kontrolu vratila sebi, znači napustila si tu ulogu žrtve gdje drugi ljudi su nekakvi pa oni meni ne prilaze i rekla ok, ajde da preuzmem odgovornost šta je do mene, šta ja radim da se to baš meni događa. I kad god općenito nam se događa u životu nešto da nam se stalno ponavljaju neki obrasci, stalno nam se ponavljaju neki odnosi, stalno neka iskustva, ajde da vidimo šta je to do nas. I ono što si onda napravila, ok, spustila tu branu, ljudi su ti počeli dolaziti i onda je zapravo taj neki osobni proces se nekako prenio i u poslovno. Ono čega se sjećam kao neki drugi veliki korak je tvoja poruka kad si napisala: Sara, meni je ova nova grupa klijentica potpuno drugačija. Šta je tu bilo drugačije? Odnosno, ja često kažem da su zapravo naši klijenti ogledalo nas, pa mi je sad važno iz svoje perspektive šta je to bilo drugačije i po čemu je ta grupa bila drugačija od svih prethodnih. Kada si ti nama na jednom Zoomu poduzetno je rekla da su klijenti ogledalo nas, sjećam se da sam ti ja to tada ili na Mastermindu prokomentirala, ok, meni taj dio nije jasan, šta tu ne valja kod mene. Znam da je ta pripadnost bila, ali drugi moji obrasci, znači ja sam ta koja ja i dan danas postavljam određenu granicu, naravno da nisam tu za njih od 0 do 24, ali tada sam ja tako jasno postavila i hladno očito tu granicu da su ih hladni bili odnosi unutar grupe. Nije to bila toliko povezana grupa. To je U bio početku, sigurna granica. To je razlika. znači, bile su one povezane, ali ne. Znači, sadašnje klijentice, polaznice moje edukacije su žene koje već na početku su na totalno drugoj mentalnoj razini nego što su bile one prije. Ne sad da je neko bolje ili loše, nego totalno su na istoj onoj razini koje sam ja, frekvenciji bimo rekli, na kojoj sam ja. I onda i ja koja sad imam taj osjećaj da ja sama sa sobom poslovno, privatno, najviše privatno imam taj osjećaj pripadnosti, osjećam taj mir, onda i one su povezanije i grupa je tako podržavajuća i motivirajuća. Ima toliko interakcije gdje ja nisam imala toliko interakcije. I ja dobivam feedback gdje sam ja njima netko ko ih podržava i da osjećaju. Jedan dan sam sad dobila jedan mail od polaznice u kojem sam se naježila i rasplakala zato što je žena imala toliko povjerenja da neke intimne dijelove, svoje misli i strahove podijeli sa mnom. Ja to nisam, taj odnos sa mojim polaznicama imala u početku. Ali ja ga, sigurna sam, nisam niti razmišljala o tome, a niti to htjela jer sam imala taj svoj zid, odnosno taj svoj obrambeni mehanizam. Neću ja, nema nikog, ja nigdje ne pripadam, pa nisam ja osjećala da ja pripadam polaznicama svog programa. A zapravo sad osjećam potpunu pripadnost, povezanost, njihovo povjerenje, moje povjerenje, onako baš mir i lakoću. I zbog toga sam prvi put se usudila sada i organizirati meetup sa svojim polaznicama. Ja to nikad do sada niti sa jednom grupom nisam napravila. Od straha meni nitko neće doći. Ali pazi, meni nitko neće doći, zato ja to neću organizirati. Pa zato niko nije ni došao, jer ga nije ni bilo.
Da, ali kako saboteri funkcioniraju, da nam se događaju ta, najblaže rečeno, samoispunjavajuća proročanstva, ali mnogo, mnogo drugih stvari, znači iz straha da će mi se nešto dogoditi, što je najgori mogući scenarij za mene, ja se i dovedem do toga da se upravo to događa i da se taj neki sabotirajući obrazac potvrdi. I na taj način zapravo ono, cijeli život živimo iste priče, jer nikad nismo stali i napravili nešto suprotno od onog što smo navikli. I to je onaj dio kad sam rekla izdržati tu neugodu. To je ono ko da full full juriš i moraš stat. I kao jako je teško, lakše je ono polako naš, usporavati pa onda stat. Međutim, izdržati tu neugodu, to je ono što kad se zbroji puno takvih situacija zapravo dovede rezultat. Nekako mi je taj tvoj meetup koji si sad spomenula doslovno onako potvrda razrješenja te tvoje teme. Mislim da je sad nekako tvoj period za novu neku temu, pošto uvijek mi tih tema imamo, ali stvarno mislim da sa ovim meetupom kad ga održiš, da nakon toga možeš onako lijepo zatvoriti tu knjigu teme povjerenja i nekako reći ok, taj dio sam apsolvirala, sad idemo dalje. Jer doslovno ide od toga, ono, ja nikom ne pripadam i nikom meni ne pripada, do toga ok, organiziram ono ogromno okupljanje. Daj nam malo ispričaj o tome, sad si samo rekla meetup ko da mi svi znamo, pa daj nam malo i o tome reci. Ne, organiziram meetup sa svojim polaznicama zadnje grupe programa, ali kruna svega i kad ću ja zapravo zatvoriti ovu temu je sljedeće godine u drugom mjesecu kada organiziram svoju konferenciju virtualnih asistenata. Znači, to će biti to mi je još meetup mi je sada priprema za konferenciju. Ovo je u manjoj grupi, a onda ide konferencija koju sam primarno najavila sa mojim sadašnjim polaznicama, gdje njihove reakcije su bile, kao one su mi bile test. Daj da izdržim tu nelagodu, da prvo najavim njima i da vidim povratnu informaciju od njih, gdje žene su iz različitih dijelova Hrvatske i neke su čak i van Hrvatske i već se međusobno dogovaraju da se organiziraju, da doputuju u Zagreb, u Hrvatsku. I ja sam rekla, ok, to je to, to mi je proces daje znak da sam na dobrom putu. Tako da na konferenciji iduće godine ja ću zatvoriti tu knjigu. Do tada ću vjerojatno imati već temu za, nevjerojatno sigurno, za tu godinu. Bit će nova tema, Sara. Ali stvarno svaka čast za taj dio i mislim da je to možda najljepši mogući primjer kako neka naša nedovršena priča i neki naš obrazac, kada ih zatvorimo i kada ih razriješimo, onda nam otvore i taj nekakav poslovni aspekt, odnosno poslovne neke prilike. I malo prije si rekla jednu jako zanimljivu stvar, a to je da kada si zapravo se otvorila za to povjerenje i u grupi sa klijenticama, da se onda javila i ta neka lakoća poslovanja. Jer držati te zidove je nešto što zapravo je teško, što dodatno daje težinu, nevezano samo sad za obveze na to-do listu, znači držati te zidove, držati te toliko čvrste granice koje su onako doslovno naporne, to je nešto što stvara težinu, jer nam nije prirodno, jer nije prirodno imati zidove između ljudi. Tako da je to opet primjer kako zapravo lakoća i težina poslovanja imaju najmanje veze sa količinom obaveza, a puno više sa svim ovim nesvjesnim procesima koji se paralelno odvijaju, dok ih mi uopće nismo svjesni, nego mislimo da nam je samo teško, jer evo danima 24 sata, a mi imamo hrpu obveza. Ono što bi za kraj voljela je da nam zapravo ispričaš sad kako se cijela ova tema i povjerenja i potpuno novih nekakvih suradnji i kontrole i sve to skupa prenijelo u tvoj lansiranje, odnosno tvoj odnos sa prodajom. Dakle, na koji način je to nekako ono before after priča tebe i tvog pristupa prodaji sad kad imaš povjerenja? Mene sad kad imam povjerenja, zadnje lansiranje je bilo nešto što sam od mjesec dana lansiranja 3 tjedna bila cijelo vrijeme zbunjena, jer do tad nisam znala da sam to proradila. Bila sam zbunjena jer kad god me netko pitao, ja govorim sve ide, a kao meni nije napetost, nije onaj strah, nema ono, kao ja sam mirna. I čak prvi dio lansiranja nije išlo po planu, u smislu po prijavama. Nemam problem s tim da to kažem. Ali, i onda sam išla čitati dnevnike sa Masterminda, gdje sam pronašla rečenicu da zapravo vezanu za otpuštanje kontrole, gdje sam ja dobila svoj odgovor
da ja sam u skladu sa sobom i da vanjske okolnosti ne utječu na moje raspoloženje. Jer ja sam cijelo lansiranje stvarno bila u redu sama sa sobom. Ja sam znala da sam ja dala 100%. Meni je na kraju dana u poslu i u svemu i u odnosima privatnim i poslovnim bitno da ja znam da sam ja dala i 150%. I da onda pustim, što prije nisam puštala, jer sam onda hvatala, možda mogu još ovo, možda mogu još ovo. Bio je zadnji dan lansiranja kada sam ja rekla, u redu je. Martina, u redu je, sve što si trebala učiniti, ti si učinila ovaj put. Do tada broj polaznica nije bio moj zadani cilj, tako da u tom segmentu nisam se osjećala uspješno, ali sam izabrala prvo staviti fokus na ono u čemu sam dobra i rekla sam u redu, danas neću biti radi toga loše jer sam napravila sve ovo drugo dobro, idem raditi kao VA, idem raditi svojim klijentima i ne želim danas sama sebi pokvariti dan. Na rasporedu mi je bilo i održati Instagram live koji sam odlučila ne održati, lansiranje prije bi sigurno išla napraviti jer to je na rasporedu, to je uplanirano, Da Martina još je organizacija. mm-hmm. To treba biti odrađeno i ja sam odlučila da ga neću održati jer sam ja imala u sebi osjećaj, ja znam da sam ja dala 150%, ja sam svu pripremu odradila, sam sav svoj dio posla napravila, znam da bih se pojavila na tom lansiranju iz neke, na Instagram live-u u nekoj need energiji koja bi mi donijela samo gore, a ne bolje. I stvarno sam rekla, u redu je tako kako je. I ja sam bila u redu s tim da je tako kako je. I onda se desio preokret. Dok sam ja obavljala svoj posao za svoje klijente, odjednom su počele pljuštati doslovno prijave zadnji tren. Jer sam ja to tada doslovno pustila. Jer sam ja sebi bila u redu s tim. Wow. Ono što je meni Da. važno, znači prije svega stvarno čestitam, ono što je meni važno je sad malo procesno ovo opisati, zato što ta tema povjerenja u proces i otpuštanja kontrole nekome tko još uvijek nije na tom mjestu da poznaje te termine, a pogotovo iz osobnog iskustva, se može činiti kao nekako, ne znam, mantranje na način da sad ti sjedneš na kauču, digneš sve četiri zraka, ništa ne radiš i kao rezultat će doći. Dakle, ovdje ne pričamo o tome. Ja osobno se u svom radu kao psihoterapeut ne bavim ni manifestiranjem, ni frekvencijama, nemam ništa protiv, međutim, to nije nešto čime se ja bavim i što onda mogu kao stručnjak poučavati svoje klijente. Ono što je Martina ovdje napravila je da je napravila sve što je znala da je potrebno za rezultat. Znači sve akcije koje je prethodno isplanirala dok još nije bila pod tim emotivnim nabojem, joj da li će biti, neće biti, nego je bila onako emotivno kao potpuno neutralna jer je bilo prije launcha kad je tek radila plan za launch, ona je tad znala da je to dovoljno. Međutim, ono što se vrlo često ljudima dogodi je da tijekom procesa prodaje stalno gledamo je li je taj rezultat ili nije, hoće biti ili neće, koliko sam blizu cilju i onda totalno poremetimo svoje stanje. I onda dođemo do stanja gdje smo nezadovoljni, frustrirani, očajni, kakvi god. I onda iz tog stanja idemo ovo što si ti rekla iz te nidi energije. Šta još mogu, šta još moram, nije dovoljno, možda da još ovo. Iz tog stanja, koju god akciju mi da napravimo, rezultat neće doći. Ne zato što je možda akcija loša, nego zato što smo mi potpuno neusklađeni sa onim što pričamo. I onda naravno da iz te neke energije koja se javi, onako ne možemo privući nikoga, dapače, vrlo vjerojatno ćemo nekoga sa tom energijom samo odbiti. Tako da u tom procesu je izuzetno teško pustiti i reći ok, prihvaćam rezultat kakav god bio. To nije ono prepuštam se pa baš me briga za rezultat, nego jednostavno znaš da si napravila sve i sad je vrijeme da taj proces odradi još taj neki svoj dio i puno ćemo više napraviti ako se tad uspijemo opustiti nego ako napravimo još 360 akcija. Međutim, ta kontrola nas stalno uvjerava, e, ali trebala bi još ovo, e, ali trebala bi još ono. I onda zapravo se često dogodi da idemo raditi te akcije i na kraju se premorimo. I onda i kad krene suradnja sa tim nekim našim klijentima, mi smo jednostavno iscrpljeni i onda vrlo lako dođemo i do burnouta i do svega ostalog. Ono što si ti uspjela ovaj put napraviti drugačije je stvarno pustit koliko god znam da je to teško jer stalno se javlja šta ako i rezultat je naravno došao. I jednom kad uspiješ uloviti
tu potvrdu kao povjerenica isplati, svaki sljedeći put je lakše. Ja još nisam iskusila da je to totalno lagano u smislu, ma sigurno će biti. Znači uvijek postoji ta neka trema, ali je od 100% dođe do tipa 10%, što je ogromna, ogromna razlika. Martina, veliko ti hvala na dijeljenju svog procesa. Prilično je bio i intiman, tako da tim više hvala što si zapravo kao primjer mogućeg omogućila i drugima da vide na koji način osobni razvoj može utjecati i na poslovni rast. Svakako ću staviti tvoj link u opisu ovog podcasta. Hvala svima koji su pratili ovu epizodu. Nadam se da ste čuli i uzeli nešto korisno za sebe. Čujemo se u sljedećoj epizodi. Pozdrav! Pozdrav!